Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Druga šansa i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Vrtnjom kola možete osvojiti do 100.000 eura. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. Pogledajmo uplate ovog kola. U ovom 20. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 59. kolu jackpot je 258.626 eura i 31 cent. Napominjemo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo izvučene brojeve. 0 4 0 4, 6, 8. Dobitna kombinacija u igri Joker je 0, 4, 0, 4, 6, 8. Iskrene čestitke sretom dobitniku iz Pule, koji je u igri Loto 7 osvojio dobitak 6 plus 1 od 50.000 eura. Evo nam i prvog broja, 7. Deset. 29. 16. 1. 13. 14. 14. I dopunski broj je 11. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 1, 7, 10, 13, 14, 16, 29 i dopunski broj je 11. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Doktore, je li ima šta novo? Kako smo? Fenomenalno. A bit ćeš i ti čim isprobaš novu cash out opciju. Ponekad nije dobro čekati kraj događaja. Preuzmi kontrolu nad svojim dobitkom. Tvoja taktika, tvoja pobjeda. Crobet, sve je u igri. Igraj sve ili ništa svaki dan. I pogodi sve kao ja. Ili fulej kao ja. Jer dobitno je. Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan. Za sve ili ništa. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovo kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. U ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je u mjestu Škrljevo, prodajno mjesto Hrvatska lutrija. Čestitamo sretnim dobitnicima, pogledajmo što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 265.000 eura. 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica iznosi 1.000.000 eura. Iskrene čestitke internet igraču koji je u igri Sve ili ništa pogodio svih 11 brojeva i osvojio glavni dobitak od 80.000 eura. Ugodan nastavak večeri, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u 20. kolu emisije Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 1, 7, 10, 13, 14, 16, 29 i dopunski broj je 11. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 265.000 eura. 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica iznosi 1.000.000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!